Član savjeta u tim časopisima. Svi članovi savjeta su i u uredništvu doslovno izabrali šutnju koju je svako mogao tumačiti kako mu drago. Kažem, gotovo svi članovi, jer jedan član savjeta je ipak progovorio i o meni i o mojoj optužbi. Naime, poslao mi je više mail poruka koje je istovremeno slao i drugim urednicima, dakle i uredniku časopisa i svim članovima savjeta i uredništva, u kojemu mi je tako poručio da sam, ne znam, lešina, da sam ovakav, da sam onakav, da sam niz, dakle, ureda. Da je moj članak porno, mafijaški uradak i tako dalje. Naravno, nisam odgovarao na ove mailove, ali mi je nekako bilo neobično da urednici i glavni urednik ne reagiraju, barem da se ograde od toga što njihov, dakle, kolega piše u ime savjeta časopisa. Dakle, barem da se ograde od tog uredljenog pisanja. Dakle, to je bila druga vrsta šutnje. I treća instanca koja je u čitavom slučaju dugo šutila, moram reći, to je sad malo se vidio ove strane, dakle, Odbor za etiku, znanost i visokom obrazovanju. Za razliku od mene, koji sam odlučio javno upozoriti na ovaj slučaj, sedmorica mojih kolega je odlučila prijaviti cijeli ovaj slučaj Odboru za etiku, znanost i visokom obrazovanju. Pripremajući se za ovu tribinu, sinoć, bio sam zapisao da je odbor već 3 godine nije donio odluku o tome radi li se o plagijatu ili ne. No jutros mi na poslu, evo moram reći, dočekao dopis od odbora u kojemu se meni također daje na znanje da je odluka donesena. Da članak mog nekadašnjeg profesora jest prepisan i da se uredniku časopisa sugerira da taj članak izbriše iz javnog zapisa. To znači da je postavljen s interneta. Ili potpuno. Samo se kaže da to je plagijat, ali se nikad ne briše da, ništa objavljeno. Da, neće skinuti s interneta. Ne, označi. Ne, samo se označi da je to... Aha. Znači na internetu ostaje označeno kao plagijat. Da. No, uglavnom, evo, mogu reći da mi je drago doista da je odbor na koncu donio odluku, drago mi je da je odluka potvrdila moje tvrdnje, ali mi je nešto manje drago da je trebalo 3 godine da se to dočeka. I četvrta instanca, evo, ovo je zadnje moje polariziranje koje postoji, koja je šutila u ovom slučaju, te o nizu povezanih okolnosti, kako smatram, je ipak i Povjerenstvo za izdavačku djelatnost Ministarstva znanosti, jer ovaj slučaj plagiranja kod mnogih kolega u filozofskoj zajednici je pobudio sumnju kvalitetu uredničke prakse koja se vodi u časopisima filozofske istraživanja i sintezis filozofika, što je prilično važno. I to urodilo time da je osmorica filozofa pripremila doista opsežan niz materijala sa pokazateljima loše uredničke prakse u časopisima. Od velikog broja radova koje urednici sami sebi objavljuju preko dvostrukog publiciranja, to smo čuli da je jedan od znanstvenog mogućeg znanstvenog poštenja. Kolega Bucanović, imate još minutu. I iskoristavam minutu da kažem još, dakle, do načina na koji su odbili suočiti se, dakle, i sa ovom prijavom plagijata i sa ovim uvredljivim porukama jednog člana urednosti. Ti materijali su dostavljeni Povjerenstvu za izdavačku djelatnost, ali nekako oni su se proglasili da nisu nadležni baš za procjenu etičnosti postupanja u pojedinim časopisima. I sad zaključio bih ovako. Dakle, šutnja individualnih znanstvenika još se i može razumjeti, ali ne bi je trebalo previše opravdavati. No koliko mi se čini, ipak sve veći i veći broj znanstvenika je spreman upozoriti javno dakle, na slučajeve znanstvenog nepoštenja u svojoj bližoj i daljoj okolini. No čini mi se da ipak bi ova tijela koja se brinu o etičnosti ili kvaliteti znanosti u Hrvatskoj, ne mislim samo na predstavnike koji ovdje sjede, nego na sva tijela, da bi nekako ipak se sama trebala manje ponašati kao da su od krvi i mesa, a biti više od pomoći, odlučujuće pomoći znanstvenicima. Dakle, koji su od krvi i mesa, jer nekako svako otezanje ili nedonošenje službene odluke zapravo u znanosti znači pomagati onima koji love u mutnom. Hvala. Na redu je kolega Vedran Katavić, docent na katedri za anatomiju. Bio je jedan od ljudi koji se bavio znanstveno-istraživačkom čestitošću u časopisu Croatian Medical Journal i predsjednik je Odbora za etiku u znanosti i visokom obrazovanju Republike Hrvatske. Izvolite. Dobar, hvala. Kasnije ću se spojiti na par ideja koje je kolega Bracanović rekao, vezano je uz odbor. Zapravo očekujem da je ideja kojom sam ja ovdje došao i kojom očekujem da sam i pozvan, je da govorim jedno o načelima kojima se odbor vodi, a drugo je iskustvima koja postoje bilo u radu odbora ili u sličnim tijelima u svijetu. Možda da počnem zapravo sa tim. Obično se smatra, evo u ovako malim zajednicama, da su posebno bolno ili posebno drugačije ili posebno sklonije prijevarama nego drugdje. Što
nema objektivnih pokazatelja da je to istina, nema iskreno ni objektivnih pokazatelja da to nije istina. Povezuje se ovdje malo i sa nasljeđem iz kojeg smo izašli, to je socijalizam u kojem je na neki način bilo dozvoljeno, možda čak i očekivano, prevariti. Dakle, u širem smislu ne samo nužno pripisati u školi, nego i prevariti na drugim razinama, biti znanstveno nečestiv. Razlozi ili opravdanja, za koje ja nemam pravih opravdanja, razlozi mogu biti raznoliki. Jedno, što je vjerojatno u Hrvatskoj pitanje širih razmjera zašto se ljudi u Hrvatskoj bave znanošću. Je li to cilj koji opravdava sredstva, jer postoji mogućnost relativno lakog napredovanja koje je samo administrativno određeno, pa ispunjavanjem takozvanih nekada minimalnih, a sada tek nazvanih uvjetima za napredovanje, možete napredovati i socijalno i možda bolje ekonomski u društvu. S druge strane, recimo ako uzmemo primjer varanja ili plagiranja, način na koji reagiramo jest neugoda, sigurno da je neugoda jer nije svakidašnja pojava da se akademski građani koji su naučeni na nekakvo uzvišeno, pristojno ponašanje akademskih okvira moraju suočavati sa nečim što u principu smatramo nedoličnim ponašanjem kruga ljudi koji ne spadaju u naš sam vlastiti krug. Ali po tome i kao i po reakcijama ustanova uopće se ne razlikujemo od zemalja u svijetu. Uzet ću dva, možda ovaj tren, najveća primjera. Dvije krajnosti zemlje, kao što je Amerika, za koje obično vjerujemo da kod njih ne postoji nikakav oblik varanja ili plagiranja u fakultetskim okvirima, i do, recimo, Japana, za koji također vjerujemo da to ne postoji, ili nekakvih zemalja bliskog i dalekog istoka u kojima očekujemo da takvih ponašanja ima više. Jedan od primjera koji je potresao američku javnost započela je priča 2004. Pred 7 dana je završila na sveučilištu Ohio. Ohio University za engineering. Dakle, jedna od struga u kojima se ne očekuje da će biti previše varanja. Razotkrili su, ako gledamo akademski, jedan mladić, Tom Matrka, je pokušavao doktorirati na tom sveučilištu. Imao je problema sa raznim dijelovima svojeg doktorata, odnosno nije nikako pronalazilo, pa je htio vidjeti kako treba otprilike izgledati onda doktorat koji može proći na tom sveučilištu. I prolistavajući u biblioteci doktorate koji su objavljeni, odnosno koji su obranjeni na tom sveučilištu, pronašao je više desetaka doktorata koji su ili u potpunosti jednaki međusobno, ili su prepisani iz doktorata obranjenih ranijih godina na tome sveučilištu. Kada je to uočio, jasno da je išao nešto poduzeti, ali nije mu to baš uspjevalo. Javio se svojim, nazovimo to, prodekanu za znanost, koji ga je praktički potjerao sa fakulteta. Nakon toga je išao guverneru koji je također rekao da ne dolazi u obzir da se išta takoga istražuje na Ohio State University, jer to je poznati fakultet koji prima velike novce iz industrije i nema razloga da se tako nešto uopće ide otkrivati. Slučajno nije on dospio do novinara koji su počeli objavljivati u lokalnim novinama da se nešto događa, da se treba to istražiti, i konačno jesu pokrenuli istragu koja je bizarno bila takva da je, što me malo podsjeća na naše okvire, vraćeno na samu ustanovu, na odjel na kojem su se ti plagijati navodni dogodili, da ih istraže i da ih istraži mentor na tih 40 doktorata. Na kraju priče koja je završila pred 7 dana, 40 doktorata, odnosno 40 magisterija i 20 doktorata je povučeno, oduzeti su svima titule, jedan od pročelnika te katedre je smijenjen, ali to je trebalo otprilike 6 godina da se dogodi, uključivanjem sviju. S druge strane, ako gledamo Japan,
nepunih mjesec dana je prošlo,